Zdravo svima! Danas za vas primamo đulbastije sa mljevenim mesom i bešamel sosom. Jako ukusno i zanimljivo jelo. Pa počinjemo sa pripremom. Crveni luk sitno isjeckati i dodati u mljeveno meso. Potom 2 čehna bijelog luka, isto tako isitniti i dodati u smjesu. Potrebna su nam isto tako 3 krompira srednje veličine, izrendati i sve skupa također dodati u smjesu. 1 cijelo jaje i 3 kašike brašna. Kad smo sve to dodali, miješamo. Najbolje sa rukom da bi dobili kompaktnu smjesu. Začiniti možete po želji. Mi smo koristili kurkumu, vegetu, biber, bijeli luk. Nakon toga oblikujemo đulbastije i valjamo ih u brašno. Prije toga pripremimo tavu sa uljem da se dobro zagrije i pržimo đulbastije. Vrlo kratko, 2 do 3 minute sa jedne i sa druge strane, samo da dobiju koricu. I vadimo ih u pleh. Nakon toga, u tavi u kojoj smo pržili đulbastije dodajemo malo putera i 2 kašike brašna. Potom sve to skupa miješamo da nam se ne bi stvorile grudvice. Fino izmiješamo, malo propržimo brašno i dodajemo malo po malo mlijeka. 600 ml. I sve to kuhate kratko. Dodajem malo soli. I 100 ml vrhnja za kuhanje. Malo začina. Mi smo koristili bosiljak, ruzmarin, to jest mješavinu začina. Nakon toga bešamel sos izlijevamo preko đulbastija. Đulbastije je potrebno dobro natopiti sa bešamel sosom. I poslije toga redamo komadiće sira. Mi
smo koristili gaudu i malo mozzarelle. Kako bi se sve fino istopilo i bilo jako ukusno. Nakon toga đulbastije su spremne za pečenje. Đulbastije stavljamo u rirnu i pečemo na 200 stepeni nekih 30 minuta. I to je to, đulbastije su gotove. Na stolu imate jako ukusno jelo. Kao prilog možete poslužiti šta vi želite i volite. Mi smo se odlučili ovaj put da to budu gljive. A uz to rabazanske lepine su također neizostavne. Ukoliko vam se svidio naš video, lajkajte i zapratite naš kanal. Do idućeg puta, lijep pozdrav!